Dragi moji gledatelji, današnjoj emisiji ću vam nevjerojatno pomoći svima vama koji imate problema sa kožnim bolestima. Ukoliko ste osoba koja ima psorijazu, dermatitise i ekceme, itekako dobro znate koliko je teško izliječiti vaše bolesti. Govorit ću o jednoj specijalnoj biljci koja je jedna od onih najboljih biljaka na svijetu koja vama itekako mogu pomoći kod ovih kožnih poremećaja. Isto tako, ova biljka je izvanredan način pomoći uklanjanju vaših vidljivih znakova starenja, recimo bora, akni i sl. Međutim, primarno mi je bitno da shvatite i na kraju emisije ću vam dati specijalni recept kako ćete od ove biljke praviti jedan moj specijalni melem za vaše kožne poremećaje i liječiti ove probleme na najbolji mogući način. Danas vam predstavljam chickweed, na hrvatskom jeziku obična mišjakinja, na latinskom jeziku Stellaria media. Je biljka porijeklom iz Europe i postoji nekoliko različitih vrsta biljaka u rodu Stellaria, koje se nazivaju chickweed, a koje su članovi obitelji karanfila. Ova biljka se koristi od davnina, ima mnoge zdravstvene blagodati i može se jesti i sirova i kuhana. Za razliku od nekih drugih biljaka, bogati hranjivim tvarima poput maslačka i senfa na primjer, Stellaria media ima blag okus. Vrste Stellaria bogate su hranjivim tvarima uključujući vitamine C, A, vitamine B skupine, poput tiamina, riboflavina i niacina, magnezij, željezo, kalcij i cink. Ova biljka sadrži pristojnu količinu proteina kao i dobru dozu vlakana. Ono što je nevjerojatno bitno za reći, ja vam zadnjih 20 godina intenzivno izučavam i primjenjujem prirodne lijekove u liječenju mnogih bolesti i oboljenja. Zbog toga sam i napisao moju prvu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, koja je u prodaji. I ono što itekako dobro znam, nažalost, ne postoji izvanredan broj ili nevjerojatan broj biljaka koji vama na prirodan i siguran način mogu rješavati oni probleme sa kožnim poremećajima. To je nažalost u potpunosti sigurno, međutim ova biljka i još određeni broj biljaka mogu itekako pomoći. Zato jako dobro pazite i slušajte me kako ova biljka može pomoći. Naravno da ova biljka ima mnoge druge zdravstvene blagodati, a budući da je izvrstan izvor vitamina C i cink, potiče zdravlje imunološkog sustava i štiti od brojnih stanja, poput kašlje, astme, alergije i bronhitisa. Također potiče zdrave kosti zahvaljujući bogatstvu kalcija i magnezija, kao i zdravlju kože zbog opskrbe antioksidansima, poput vitamina C i vitamina A, zajedno sa cinkom. Biljka Stellaria odavno se koristi za liječenje bolnih simptoma povezanih s reumatizmom, artritisom, PMS-om, probavnim i respiratornim problemima i još mnogo toga. Ovisno o simptomima za liječenje može se uzimati interno kao čaj ili tinktura, ili se lokalno nanosi na bolne, natečene zglobove i područja kože. Osim toga potiče kašalj i izbacivanje sluzi iz nosa i gornjih dišnih puteva. Dakle, ova biljka nije samo vezana za kožu i kožne poremećaje, iako je jedna od najboljih na svijetu, danas se koristi za brojna stanja. Uvijek da kupujete ove informacije koje vam ja govorim, morate se potruditi kupiti biljke, recimo u obliku čaja, tinkture ili današnjeg specijalnog ulja u dućanima zdrave hrane. Tražite organski proizvod koji ima najbolju šansu da vama značajno potencira vaše zdravlje. Ono što još ova biljka radi, prirodno sprečava dijabetes, potiče bolji rad probavnog sustava. Posjeduje diuretička svojstva, ali za danas nam je najbitnije reći da ova biljka je izvanredna za liječenje svih kožnih stanja, poput psorijaze, ekcema, dermatitisa, akni, manjih opeklina, čak i proširenih vena. Postoji nekoliko načina da ovu biljku koristite za smirivanje bolesti kože, uključujući izradu prirodnih melema sa zdravim uljima ili pravljenje obloka od čaja Stellaria medije koji se kasnije stavlja na upaljenu kožu. Ako pravilno koristite ovu biljku, ona će prirodno i sigurno umiriti, rashladiti i hidratizirati upaljenu kožu, crvenu i svrbežnu kožu, koja je posljedica psorijaze, dermatitisa i ekcema.
Ima umirujuća, raslađujuća, hidratantna i ljekovita svojstva kada se nanosi na osjetljivu i suhu kožu, posebice u kombinaciji s uljima poput kokosovog ili recimo maslinovog ulja. Danas ću vam dati jednu moju specijalnu recepturu koja će vam izvanredno pomoći. Svi vi koji imate psorijaze, dermatitise i ekceme i tekako patite od crvenila, svrbeža, suhe kože, bolne kože i puno toga. Svi vi tekako dobro znate i slušajte me, dragi moji gledatelji. Nažalost, praktično svaki takozvani krema, preparat koji kupite u ljekarni, bilo gdje, vam je kompletno smeće, to vam nikada nije koristilo. Ajde, molim vas, dole ispod video zapisa komentirajte jeste li ikada imali ovakve vrste bolesti i da li ste se izliječili ili smirili vaša kožna stanja kupujući nekakve kreme koje ste našli. Naravno da niste, a znate zbog čega, moji dragi gledatelji? Primarno, nikada ne čitate sastojke u kreme koje se sastoje. Što više sastojaka u jednoj kremi ima, to je vjerojatno lošija za vaše zdravlje. Pod navodnicima, vaša krema ako ima 5, 10, 15, 20 sastojaka, to možete okrenuti i na ambalaži pročitati i posebno ako ne razumijete na onim etiketama kako i zapravo čega se sastoji krema, vjerujte da su to sve umjetna bojila, konzervansi, određeni dodaci koji vama nikada neće pomoći vašemu zdravlju. Ključ u svemu tome je pronaći visoko kvalitetne kreme od najboljih proizvođača na svijetu, što praktično nikada nećete napraviti, a još bolja je verzija da sami pravite od sastojaka koji su danas izvanredni za zdravlje vaše kože. Nažalost, mi smo u vremenima gdje vas varaju sa svih mogućih strana i svih mogućih smjerova, reklame, svako malo neka nova krema, neka nova emulzija, sve odreda kompletno smeće. Ja osobno znam jako mali broj kompanija na svijetu koji proizvode izvanredne prirodne lijekove, a da to lakše razumijete. I ako ćete mene slušati, i rekao sam vam, ja sam u ovome nekoliko desetljeća, preko 95%, 97% su vam kreme, emulzije ili kako god, ništa, koristi, samo bacate novce i nikada se niste izliječili. Međutim, ja ću vam dati kremu, jednu koju će vam izvanredno pomoći, a kako napraviti domaći melem od biljke Stellaria media za kožne bolesti. Prvi korak je da u dućanima zdrave hrane kupite organsko, hladno prešano ulje od Stellaria media ili chickweeda, organsko kokosovo ulje i pčelinji vosak. Naravno da morate pripremiti staklenu posudu sa poklopcem koju ste prethodno sterilizirali. Sastojci: 50 ml organskog kokosovog ulja, 25 ml pčelinjeg voska, 10 ml Stellaria media ulja. Sve sastojke stavite u staklenu posudu, stavite u toplu vodu i lagano zagrijavajte nekoliko minuta. Sve dobro miješajte, a nakon toga vremena je melem gotov. Pokropite posudu, ohladite i stavite u frižider. Ova mješavina može u frižideru stajati 3 do 4 mjeseca, mazati nekoliko puta dnevno na oštećenu kožu. I kao što sami vidite, vama u ovoj kremi treba samo 3 sastojka i treba vam nekoliko minuta vremena. Vaš zadatak je jednostavno odete sad na dućan zdrave hrane. Organsko kokosovo ulje, pčelinji vosak ćete pronaći prilično jednostavno, međutim ovo specijalno ulje od Stellaria media ćete se morati malo potruditi. Međutim, imate ju bez problema kupiti putem interneta u dućanima zdrave hrane. Samo 3 sastojka stavite u jednu posudu, lijepo krasno otopite, promiješajte i vi možete dnevno nekoliko puta na vaše kožne poremećaje, na vaše lice mazati kremu. Ja vas obećajem, ako ovakvu kremu koristite, na nevjerojatno prirodan i siguran način ćete smanjivati vaše simptome bez jedne nuspojave. Vama samo treba malo truda, što nažalost jako mali broj osoba to zapravo radi. I što ću vam reći? Ovo je jedan od onih prirodnih recepata koji ja sam napravio i napisao u mojoj novoj knjizi. Moja nova knjiga, koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio je uskoro u prodaji. I u ovoj mojoj novoj knjizi imat ćete stotine raznih novih recepata za liječenje bolesti i oboljenja. Posebni dio moje knjige će biti upravo vezan za kožne bolesti i poremećaje. Imat ćete puno informacija o raznim recepturama koje sam stavio u nastavak ovih mojih knjiga.
Naravno, svi vi koji do sad niste kupili moje prve dvije knjige, slobodno ih možete kupiti na mariolab.hr web stranici, jer sve knjige koje pišem ih i u nastavcima. I vjerujte mi na riječ, ako ovo nešto napravite, vaši kožni poremećaji će se na potpuno prirodan i siguran način rješavati.